Pozdrav iz studija Glas Amerike u Vašingtonu, ja sam Ivica Puljić. Danas govorimo o vanjsko-političkim prioritetima američke administracije. Analitičari kažu dosta toga se čini, dosta toga se govori, ali da još uvijek nema konkretnih rezultata. Evo naše priče. Klimatske promjene, širenje nuklearnog oružja, Srednji istok, globalna ekonomska kriza, sva su ta pitanja u središtu pozornosti administracije predsjednika Obame, ali i prvi veliki testovi, kaže analitičar Charles Kupchan. Popularni ste u inozemstvu, držite sjajne govore, ali kakvi su rezultati? Kada je Iran u pitanju, predsjednik Obama ima iza sebe punu potporu u osudi iranskog tajnog nuklearnog postrojenja nedaleko od grada Koma. Ovo je ozbiljan izazov u globalnoj politici neširenja nuklearnog naoružanja, čime se nastavlja uznemiravajuća praksa izbjegavanja obveza od strane iranske vlade. Takvo ponašanje opravdava uvođenje strožih sankcija za Iran, koje bi bilo lakše uvesti uz rusku potporu, kaže Robin Wright, koja je politička analitičarka. Sada, kada je međunarodna zajednica jedinstvena glede iranskog pitanja, ta zemlja mora sada jasno kazati što se događa s njihovim nuklearnim programom, kakva sve postrojenja postoje te kako žele surađivati sa svijetom. Međutim, predsjednik Obama nije postigao napredak glede izraelsko-palestinskog sukoba. Obamina administracija jeste uspjela u tome da dovede Izraelce i Palestince da budu zajedno u sobi i razgovaraju, ali to je sve. Još uvijek nema sporazuma o tome kako nastaviti proces. Afganistan je izniman izazov. Što učiniti? Povećati broj vojnika ili ih povući? Za očekivati je da javnost postavi neka teška pitanja i vi znate da vam nećemo dati savršene odgovore. Upravo bi ti nesavršeni odgovori mogli odrediti naredni predsjednikov potez u vanjskoj politici. Znatno povećati broj vojnika ili promijeniti ukupnu taktiku. U Afganistanu će ovog tjedna biti riječi na nekoliko skupova. Glavni tajnik NATO saveza Anders Fogh Rasmussen sutra dolazi u Bijelu kuću s porukom da i neamerički vojnici plaćaju visoku cijenu u borbi u Afganistanu, te da bi Amerikanci to trebali više cijeniti.